prethodno rekli intervencijama. Kada je riječ o načinu, odnosno taktici spašavanja u Mlatočanu naleta mozgu, pa se štitila vatrogasci na intervenciji. Ovdje vidite vatrogasno transportno vozilo za prevoz putnika i opreme u ovom slučaju za prvu pomoć koje prevozi u situacijama kada se on odvija u realnom vremenu, na realnim pozicijama, sa manjkom informacija, sa problemima u komunikaciji. Nažalost, još uvijek nije omogućena direktna komunikacija hitne medicinske pomoći policije i vatrogasaca, koja na ovakvim vatrogasnim intervencijama je jedini mehanizam za koordinaciju. Upravo je to ona bitna značajka i načina vatrogasaca da u takvim intervencijama koordiniraju sve službe. Koordiniraju sve službe u povode intervencijama iz razloga da su oni jedini koji mogu pružiti i omogućiti tehničku pomoć. Najzahtjevnije zadaće u ovakvim situacijama imaju nemjerljiva je uloga hitne medicinske pomoći, odnosno spašavateljski tim, u ovom slučaju Crvenog križa i tima, vatrogasnog tima za spašavanje, ali ključna, jedina i neprikosnovena uloga je znanje, tehnička znanja medicinske pomoći odradi svoj dio posla.